Pozdrav dragi gledatelji! U današnjem videu ću vam pokazati nevjerojatnu stvar koju svi imate kod kuće, a često je bacate, ne shvaćajući koliko je korisna i vrijedna. Vjerovatno većina vas baca stare čarape, ne znajući koliko su zapravo korisne. Sada ću vam pokazati fantastičan trik kako iskoristiti svoje stare čarape. Uzmite obične škare i odrežite vrh čarape. Zatim čarapu prerežite po dužini. Sada imate komad tkanine pravokutnog oblika koji možete koristiti kao krpu za pranje prozora, čišćenje različitih površina u vašoj sobi, kao i u vašoj kupaonici. Hvala vam što ste pogledali moj video. Vaša podrška mi puno znači. Ne zaboravite pogledati i moj sljedeći video koji je dostupan na ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!